Zbog alergijske astme, gospođa Goranka česta je pacijentica zadarske pulmologije. O liječnicima samo riječi hvale. Oni daju maksimum, liječnici, sestre i sve, ali ambijenti i usluge treba ići uvijek bolje. Oni pate uz ovo, a bome i pacijenti. I oni su zaslužni da imaju novu zgradu ili novi objekat, da bi bilo bolje i njima i nama. Jer ako nisu uvjeti ni liječnici, nisu sve mogući bogovi. Odjel pulmologije dug je niz godina podstanar na odjelu pedijatrije. Uvjeti su neadekvatni. Nedostaje nam prostora, dislocirali smo. Svaka pretraga koja se radi se van našeg odjela i za svaki izlazak su potrebne 2 sestre. Na takav način se gubi puno vremena koji bimo mogli posvetiti pacijentima. Stoga ih veseli najavljena obnova bolnice. Da dobijemo prostore koje smo dugo čekali, da se na nekakav način ipak sad integriramo konačno u jedan internistički, blok zajedno s našim kolegama kojima pripadamo i da ne budemo više dislocirani. Osim pulmologije, obnovit će se i dio kirurgije. Na mjestu sadašnje zgrade infektologije i dermatologije napravit će se nova zgrada koja će spajati polikliniku i odjel za interne bolesti. U toj novoj zgradi bi se smjestili dnevne bolnice odjela za pulmologiju, dermatologiju, infektologiju i, što nam je jako bitno, odjela za onkologiju. Najavljenim promjenama uvelike će se poboljšati uvjeti rada medicinskog osoblja, ali i kvaliteta zdravstvene usluge za pacijente.